Obrazloženje da je nemoguće, ali tražimo načine kako da se to učini. Vjerujem da postoje načini ukoliko vlada ima volju i snagu za to. Ja bih voljela da ti novci odu potrebitima u Hrvatskoj i da nas vlada posluša barem u tom jednom segmentu. Oni kažu da to vama pripada i da to ako vi ne uzmete ostaje u proračunu. Ja to vraćam u proračun, međutim oni mogu iz proračunske zalihe ekvivalent tih novaca isplatiti nekome kojim je to potrebito. Mi ćemo im predložiti nekoliko projekata, jedan od njih će isto tako biti primjerice sigurna kuća, odnosno dom za majke koje žele roditi svoju djecu, koje nemaju biti gdje. Dakle, imamo projekata koji mogu biti vrlo kvalitetni, koji mogu izravno pomoći građanima. Ja ne želim da ti novci kojih se odričem ja i stranka u ime naše hrvatske države i naroda, a ne državnog proračuna koji Milanović i njegova nesposobna vlada ne znaju upravljati, da ti novci odu u konkretnu i u svrhu koja će pomoći ovome narodu.